proba bila samo, ne? Proba, bravo. Nježno, a? Lagano. Na ovim će temeljima u naredni godinu dana niknuti 3 zgrade s ukupno 14 stanova. Mi smo kao općina, znači, do zemljišta doveli kompletnu infrastrukturu, priključke, znači, oslobodili smo plaćanja komunalnog doprinosa. Inače, cijena koju će budući stanari platiti, po kojoj će budući stanari platiti metar kvadratnog stana je 950 eura. I svakako da nam znači, jer s time smo riješili stambeno pitanje za 13 mladih obitelji tu s našeg područja. Od ukupnog broja stanova predviđeno je 8 garsonjera, 5 jednoipolsobnih stanova i 1 dvosobni stan. Ukupna financijska vrijednost je 5,5 milijuna kuna. Od toga općina Fontana sudjeluje sa 113.000 eura i odnosi se na vrijednost zemljišta koje je preneseno u vlasništvo Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama. POS-ovi programi imaju nekoliko prednosti za naše građane. Jedan je taj da se to u prvom redu radi o državnim programima, pa su oni sami po sebi sigurni, legalni, uredni, sa svom dokumentacijom tehničkom i vlasničkom. Poticajna sredstva koja država ulaže u iznosu od najmanje 25% u kombinaciji s posebnim kreditnim linijama u konačnici građanima donosi uštedu od 20 do 30.000 eura. Svi POS-ovi programi uz ove pogodnosti za naše građane su ujedno i poticaj sektoru graditeljstva. U prošlosti je izgrađeno 253 stanova na području Istre. Trenutno imamo suradnju sa gradom Umagom gdje je prije par mjeseci smo predali ključeve 30 stanova i narednih 50 i nešto stanova grad Umag planira. Želju za poticajnom stanogradnjom iskazao je i grad Poreč.